U novom broju novosti, genocid viška. Lani je otkazana izložba Neki su bili susjedi Muzeja holokausta iz SAD-a i hrvatskih institucija. Hrvatska je strana u koordinaciji Ministarstva kulture odbacivala svaku mogućnost da se spominje genocid nad Srbima u NDH. Amerikanci nisu htjeli sudjelovati u revizionizmu u hrvatskoj režiji. Intervju s Vesnom Pusić. U Hrvatskoj ima koketiranja s rehabilitacijom ustaštva. Red i rod. Konzervativni diskurs o rodnoj ideologiji ima sve žanrovske konvencije politički uspješne fantazije. Pruža manihejski narativ o borbi dobra i zla, jasno identificira krivca za osujećeni užitak, hvata široko i implicira gotovo sve figure društvenog autoriteta. Čitajte novosti.